Najjača stranica je tu, coinsi za sve konzole, pogledaj koliko je jeftino, daj ostavi malo i bakšiša. Sve opcije plaćanja i koristite kupon Dorian za mali popust. Link u opisu videa. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas radimo novi FIFA eksperiment. Radi se o tome da ćemo pokušati Dinamo, još jednom da napomenem, ne postoji zvezda u FIFA, tako da ništa ne mogu raditi što se zvezda tiče. Znači, ubacit ćemo Dinamo u Premier Ligu, zato što smatram da je to jedna od najboljih liga i da su tu nekako ono, da svi mogu napraviti sve i niko ne mora napraviti ništa, tako da ubacit ćemo Dinamo u Premier Ligu i vidjet da li Dinamo može ostati u toj Premier Ligi. Naručite vašu majicu Dorijan _Nezvić je na Instagramu, a good.game, _shop, _ Dorijan za naručivanje majice, dostupne na cijelom Balkanu i u cijelom svijetu. Obavezno, lajkujte video, subscribe-ite se na kanal ako želite vidjeti još ovih FIFA eksperimenata. A sad, da budem nekako najpošteniji, došli smo ovdje i sad tražimo englesku ligu, ajmo više DC. Evo ga engleska liga, tražimo sad pak, ne nisam to. Evo ga engleska liga, sad tražimo samo još Premier ligu i evo je. Nakon toga uzimamo moj mobitel i idem u aplikaciju koja nije bitno kako se zove, ali vjerovatno je svi vi koristite, ali dobro, neću sad govoriti kao da ne bude da je to neka reklama. I kao što vidite, Watford je trenutno zadnji na ljestvici, što je meni malo iznenađujuće, ali ok. Tako da, od svih ovih ekipa koje su ovdje, izbacit ćemo ekipu koja je zadnje plasirana na ljestvici, a to je Watford. Idemo replay Steam i tražimo sad Dinamo. Rest of the world i Dinamo Zagreb je tu i ubacujemo ga u Premier ligu i zatim ga ovdje uzimamo. Kao što vidite ima 3,5 zvijezdice, što čak i nije najslabije. Tu su i Norwich i United i da, to je više manje to. Iskreno moje neko mišljenje da Dinamo jako teško da će ostati u ligi jer je to jako teško, mislim realno svi ovi imaju daleko bolje igrače, tako da mislim da će se Dinamo jako pomoći da ostane, ali nije nemoguće, itekako je moguće. Ne znam zašto ne postoji više onaj kalendar ovdje i sad ja to nekako moram skipat, ne moram valjda tekmu po tekmu, pa to je malo predugo, to sigurno radit neću. Ali evo ga, nešto ću ja malo skipat pa ćemo se onda javljati kada bude to otprilike nekako to. Prvu utakmicu je Dinamo izgubio 2-1, javim vam se za 5 kola. Evo ga, ovo je bilo 5. kolo, Dinamo je odigrao 2-2 sa Arsenalom i sada ćete vidjeti kakvo je trenutačno stanje. Ja moram reći da sam poprilično iznenađen, Dinamo je 7. Dinamo je upisao 2 pobjede, 1 neriješenu i 2 izgubljene utakmice. I 7. su na ljestvici, što nije uopće loše, mislim za Premier ligu i simulaciju, ovo je stvarno jako, jako dobro. Tako da, idemo dalje, javljam vam se u 10. kolu. I došli smo polako do Dinamovog 10. kola, kako će ova utakmica završiti 2-2, kao što je bilo i malo prije kada sam se javio. I sada ćete vidjeti trenutačno stanje na ljestvici. Malo se Dinamo pomaknuo, pao je na 10. mjesto, ali daleko je dosta od zone ispadanja, što je poprilično dobro, pošto ovdje je najbitnije da Dinamo ne ispadne iz Premier lige, znači ne gledamo da li može osvojiti jer to apsolutno ne može. Chelsea i City zasad imaju sve pobjede, što je nevjerovatno, a Dinamo je tu na 10. mjestu, 3 pobjede, 2 neriješene i 5 poraza. Javljam vam se sad u 15. kolu. I evo ga, ovo je 15. kolo, da vidimo kako će se završiti. Idemo, 3 pobjede za redom, Dinamo je u ovom krugu upisao 3 pobjede, 1 neriješeno i 1 je izgubio, što je jako dobro i Dinamo je i ostao i dalje na 10. mjestu. Mada tu su nekako svi nekako u par bodova, tako da se to definitivno sve može stići. Znači sam imao 6 pobjeda, 3 neriješene i 6 poraza. 10. mjesto nije uopće loše. Javljam vas, ja nastavljam dalje, a javim vam se na 20. kolu. Čisto prije od 20. kola Dinamo je odigrao 1-1 sa Liverpoolom. Odmah nakon, znači ne mogu stići nikako do 20. kola bez da vam se javim jer je Dinamo upravo odigrao 0-0 sa Manchester Unitedom. Mislim, Manchester United više nije neki trenutačno veliki klub, ali nije mala stvar, mislim, makar i u igrici. I evo ga ljudi, ovo je 20. kolo za nas, da vidimo kako će završiti 2-2, nije toliko niti loše, da vidimo koje je trenutačno stanje na ljestvici i na ljestvici smo i dalje 10. Znači i dalje Dinamo tu na 10. mjestu i to je poprilično već onako polako, ali siguran ostanak u ligi, što je jako dobro i to je sama sredina tablice, što nije uopće nimalo loše. Naravno, City gazi sve po redu, tako da City će vjerovatno ovdje osvojiti titulu. Idem dalje i javim vam se za 5 kola. I evo ga ljudi, stigli smo polako do 25 kola da vidimo kako će ovo završiti. 1-0 je Dinamo pobjedio Everton, nije loše. Da vidimo koji je sada Dinamo na tablici. Dinamo je trenutačno 10. Ne biste vjerovali i dalje. Jako je daleko od 11. mjesta, ima čak 8 bodovne razlike što uopće nije onako za bez veze. Tu smo blizu i 8. i 9. mjestu, ispred nas su Everton i Liverpool, tako da ovo uopće ne izgleda toliko loše. Idemo dalje na 5 kola pa ćemo vidjeti. I evo nas ljudi na 30. kolu i da vidimo kako će ova utakmica završiti. 2-0 protiv Leicester Cityja, nije uopće loše. I da vidimo koje je trenutačno stanje na ljestvici. Trenutačno stanje je odlično, znači pomjerio se Dinamo za 1 bod. Ispred nas je West Ham i onda su tu malo Wolves i malo dalje Liverpool itd. Ali West Ham je tu na jednoj pobjedi, tako da definitivno ovo se može stići da imaju malo bolju gol razliku, ali definitivno 9. mjesto bi bilo fenomenalno što se tiče Premier Lige, tako da ja nisam uopće nezadovoljan. Idem do 35. kola pa vam se javim. Evo nas ljudi na 35. kolu, nakon toga nam je ostalo još 3 kola i to je to Newcastle, Dinamo 1-1. I da vidimo koje je trenutačno stanje, da li je Dinamo pao ili je ostao i dalje na 9. mjestu. 4 boda je West Ham ispred nas, to možemo sad dostići u sljedećim simulacijama, ali 9. mjesto mislim da bi bilo stvarno fenomenalno kad bi se tako nešto ostvarilo onako u stvarnosti. Idem do kraja odigrat pa vam se javim. I evo ga ljudi, posljednje kolo protiv Arsenala i nakon toga Liga je gotova, vidjet ćemo konačni poredak. Posljednje kolo i 3-1 je Arsenal pobjedio Dinamo. Prvi put su odigrali, ja mislim 2-2 ako se dobro sjećam, a mislim da se dobro sjećam. Prije što vidite koji je Dinamo na kraju završio, obavezno naručite vašu majicu, imate primjerke i u bijeloj i u crnoj boji, imate veličine i one i 8 i 12 i sve one dječje veličine i sve je dostupne svugdje, imate još jednu verziju majica, tako da bacite link dole u deskripciji. Konačno stanje na tablici izgleda ovako, znači idemo od ispod, znači ovi tu su svi nebitni, idemo tu do 10. mjesta gdje se nalazi Dinamo koji je uspio biti 10. u Premier Ligi, što nikako nije mala stvar, a trenutačno 10. u Premier Ligi je. Evo vam ga trenutno 10. mjesto. Što nije ni malo mala stvar, ispred nas su znači Everton, ispod nas je Leicester, imamo tu gore West Ham, Wolves, Liverpool koji je 6, malo iznenađujući ali je 6, Arsenal koji je 5, Manchester United koji je 4, što je baš ono smiješno, mislim trenutačno je smiješno, prije su oni bili ekstra, ali sad baš i ne. Chelsea što je također smiješno, Spursi su na 99 bodova što je jako i City ima 104 boda, znači tarupanje na maks. Uglavnom, ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako želite da radim još FIFA eksperimenata, ako želite da ubacim Dinamo u neku drugu ligu, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeite se dole na kanal, zapratite me na Instagramu Dorian_Knežević, idemo brzo tamo na 40k followera, naručite vašu majicu, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, da dajemate veliki pozdrav od mene i ajte mi, čao! Samo malo fleksa i kasira, za moju braću malo viski nek proliju, noća začu i relju i Nikoliju, linije klize kuka za generu.